Ljeto je idealno vrijeme da pročitate Ljubić od 300-tinjak, 400-tinjak, 500-tinjak stranica. Upravo takvi debeli ljubavni su danas tema našeg Čitajmo zajedno. Susan Elizabeth Phillips, autorica je njihova. Vi ih možete dobiti na 61111200. Jesi kad čitao Ljubića? Da, naravno, čitam sve redom. Ma to je odlično štivo za plažu, pogotovo što su njeni romani sa sretnim završetkom. Što bi moglo biti tako dobra preporuka u današnje vrijeme? Jer kažu za nju da je i sama u životu jednostavno nepopravljiva romantičarka i da je svog supruga upoznala na slijepom spoju i da je čak jača po prodaji i po financijama od svojih romana od Danielle Steel koja je bila nekako vrh i top Ljubića. Planule su knjige u režiji, a stvarno ste zainteresirani za ljubavne romane. Budući da je autorica nedavno bila u Zagrebu, sad ćete je upoznati. Putujući Europom u promotivnoj turneji, američka kraljica ljubavnih romana Susan Elizabeth Phillips posjetila je i Zagreb. Govoreći o svojoj karijeri koja traje već gotovo 3 desetljeća, stalno naglašava kako piše knjige koje bi voljela pročitati. One koje nisu depresivne, knjige koje bez obzira na sve probleme i teške životne okolnosti i zavrzlame glavnih junakinja i junaka uvijek sretno završavaju. I ne treba niti naglašavati, knjige pune ljubavi. Na početku nemam cijelu ideju za roman. Možda imam neku malu ideju o temi ili ideju o karakteru. I sjednem, počnem pisati i proširujem svoj roman. Otkrivam knjigu kako je pišem, a istodobno otkrivam likove. Njezini su romani Zlatna djevojka, Šminkerica, Gospodin neodoljivi, Anđeoska ljubav, Ti si dobro znao tko sam ja, Što sam učinila zbog ljubavi, Najbolji komad. Susan Elizabeth Phillips je najvažnije da piše o osjećajima, osobito o osjećajima žene. Kad sam počela pisati, nisam mislila da će se moje knjige prodavati po cijelome svijetu. Jednostavno sam pisala za samu sebe. No postalo je tako divno jer znam da moje knjige čitaju žene posvuda u svijetu i da se poistovjećuju s likovima iz njih. Autorica je, zahvaljujući pismima brojnih čitateljica, uvidjela kako su problemi žene jednaki posvuda u svijetu. Žena se uvijek mora boriti za sebe, svoju ljubav i obitelj, svoju karijeru i to drukčije i žešće nego muškarac i ponekad i protiv njega i usprkos svih. Ja običavam reći da su moji likovi karakteri bazirani na američkim ženama, ali to je bilo prije interneta. Sada dobivam pisma iz cijelog svijeta i uviđam da su moje junakinje takve da se u njima pronalaze žene iz cijelog svijeta. Žene koje se u početku bore da pronađu same sebe, koje možda nemaju novca, posla. One se bore da postanu onakve kakve trebaju biti i kakve i postanu na kraju romana. Najponosnija je stoga na roman Najbolji komad. Govori kako je tu priču željela ispričati godinama, priču kakvu najviše voli, o ženi koja je imala hrabrosti suprotstaviti se svijetu muškaraca. Radnja romana Najbolji komad smještena je u Silicijskoj dolini u Južnoj Kaliforniji pokraj San Franciska. Događa se 70-ih godina kad je autoričin prijatelj s njom razgovarao o vremenu kad će obični ljudi imati računala u svojim domovima. U to je vrijeme i uz te događaje kad nastaje vrhunska informatička tehnologija, Phillips smjestila svoju junakinju i imenjakinju Suzanu. Ona je bogata, ali nesretna djevojka koja se ipak odrekne zaštićenog života jer ne želi biti nesposobna žena koja priređuje domjenke. U toj se planetarno poznatoj Silicijskoj dolini okušava u svijetu muškaraca. Autorica Susan Elizabeth Phillips upravo je završila svoj 21. roman. Za nju je pitanje zašto piše iste vrste kao kad netko pita zašto netko diše. To voli raditi i ne može bez pisanja. Otprilike 2 godine trebaju joj za novi roman, a sada je pisati i teže nego kad je počela, govori. Ipak ustrajat će u opisivanju svijeta žena i ljubavi.